Dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije stranke Fokus. Danas ćemo se baviti zapravo sa dvije teme. Jedna je ova koju smo najavili, dakle, vezano za koeficijente u javnom sektoru. Druga je i aktualna afera oko Turudića. Pa krenut ćemo prvo sa koeficijentima. Dakle, imamo situaciju da je zapravo Plenković i HDZ da su pred izbore se nadali jednoj lakoj pobjedi na način da zagrabe u džepove građana, poreznih obveznika i da dignu plaće u javnom sektoru. Međutim, ovaj puta su za to odlučili posegnuti u smjeru izmjene koeficijenata kako je bilo rečeno, ispravile neke nepravde vezano za to da nisu isti poslovi, to jest iste pozicije, jednako vrednovani. Međutim, ono što se u praksi sada zapravo događa je da ne da se ispravljaju jedne nepravde, nego se stvaraju nove nepravde između zaposlenih u javnom sektoru. Također, taj famozno veliki prosječan rast plaća u javnom sektoru koji se prikazuje, neće se zbog toga manifestirati na sve jednako, a kada još uzmemo u obzir inflaciju koju vidimo zadnjih godina, zapravo vidimo da taj iskorak u smislu nagrađivanja zaposlenih u javnom sektoru i nije tako značajan. Pa ako uzmemo u obzir da se ovim navrat nanos pristupom kod usklađivanja koeficijenata u javnom sektoru, zapravo koji bi se trebao raditi kroz dug period, a ne ovako u mjesec, dva pred izbore, kako bi se to zapravo napravilo dobro. I ako na to nadodamo da i dalje nema nekog sustavnog mjerenja rezultata rada u javnom sektoru prema kojem bi i financijsko nagrađivanje i nagrađivanje kroz napredovanja stvarno bilo moguće prema onome tko, kako i koliko radi, zapravo vidimo da su zaposlenici u javnom sektoru sa pravom nezadovoljni. Stoga pozivamo vladu da malo digne nogu sa papučice gasa što se tiče izmjene koeficijenata u javnom sektoru, da se za to uzme vremena, da se to napravi kako treba, a ne da to bude zapravo predizborna kupovina glasova. Previše ljudi radi u javnom sektoru da bi oni zapravo služili kao neka moneta za potkusurivanje, kao da bi oni služili zapravo da samo sa svrhom da HDZ ostvari što bolji rezultat na izborima. Tu govorimo o ljudima, o stvarnim ljudima, o njihovim životima, o karijerama, o egzistencijama njihovih obitelji. Što se tiče teme Turudića, imamo dakle situaciju da je Državno odvjetničko vijeće zapravo potvrdilo navode predsjednika Zorana Milanovića da je bilo nužno potrebno provesti novu sigurnosnu provjeru prije imenovanja gospodina Turudića. Dakle, mi sad imamo situaciju da je vlada protuzakonito uputila Hrvatskom saboru prijedlog za imenovanje gospodina Turudića za glavnog državnog odvjetnika i zapravo time sabor dovela u zabludu. Time je dakle i zadnja sumnja maknuta, i time je postalo jasno da je zapravo izbor gospodina Turudića protuzakonit i da on ne bi smio stupiti na dužnost glavnog državnog odvjetnika. Stoga još jednom pozivamo u ime stranke Fokus, ali u ime cijele naše koalicije, da se cijeli taj postupak zapravo ponovi. Jer ovo znači je do sada bilo vrlo jasno da je protivno etici i moralu, bilo je prilično izgledno da je protivno i zakonu, a sada smo i sigurni da je protivno zakonu. I to je odgovornost vlade i Andreja Plenkovića, jer su oni ti koji su taj prijedlog, dakle, za izglasavanje gospodina Turudića uputili u sabor. Zahvaljujem se, još će kratko i Damir Bajs toj temi. Dakle, predsjednik vlade je trebao i morao znati da je sigurnosna provjera uvjet za imenovanje bilo kog državnog odvjetnika. Državničko vijeće je postupilo sukladno zakonu, zatražilo je suglasnost svih kandidata koji to nemaju da mogu pristupiti toj sigurnosnoj provjeri i potpuno je
čudno, ali ja bih rekao i nije slučajno, da vlada je to ignorirala, poslala je prijedlog gospodina Turudića u proceduru prema Saboru, svjesno kršeći vjerojatno zakon koji to propisuje, i samim time se postavlja pitanje da li je Sabor uopće mogao odlučivati. On je doveden u zabludu i pitanje je da li je taj izbor zakonit. Naime, ako je to preduvjet imenovanju, onda i samo imenovanje više nije zakonito. Ko bi to mogao sporiti? To je dobro pitanje. Da li se radi o Ustavnom sudu ili bi se to trebalo vratiti na Sabor i poništiti odluku koja je već donesena, jer Državno odvjetničko vijeće demantiralo je, dakle, premijera i jasno naznačila da taj izbor nije trebao niti biti dok se to ne riješi, a sigurno se provjera, ne znam zbog čega, je bila tako upitna, jer ako je premijer to znao, mogao je to i prije riješiti. U tome naš prilog će biti da ovako protuzakonito djelovanje se mora naravno ozakoniti, a to znači u ovom slučaju najvjerojatnije poništiti imenovanje koje je već doneseno.